raspravimo trenutne okolnosti vezane za ovu turističku sezonu, općenito za sva pitanja koja su bitna kako bi ova grana hrvatskog gospodarstva dala još značajniji doprinos razvoju gospodarstva i naravno rastu BDP-a. Ja bih na početku pozdravio i naše domaćine, a to su zadarski župan, gospodin Longin i gradonačelnik Zadra, gospodin Dukić, pa bih najprije dao riječ županu Longinu, a nakon toga bih volio gradonačelnika da nas pozdrave. Evo, izvolite, možete. Iznimno nas veseli što ste upravo, kao što ste rekli, našu županiju izabrali za mjesto održavanja ovog sastanka posvećenog turizmu. Opće poznatu činjenicu da je turizam naša najjača gospodarska grana više i ne treba isticati. Turisti obišli ne samo Zadar i okolicu, već i mnoga mjesta u susjednim županijama, posebno mislim na parkove, nacionalne parkove Krka. Ja ću prije svega iskazati zadovoljstvo. Pažljivo sam slušao gradonačelnika koji je u nekoliko navrata spomenuo riječ održiv turizam. To je bila glavna sintagma 2019. godine, ona rekordne godine kada smo samo razmišljali o tome kako da uspijemo apsorbirati toliko veliki broj turista u Hrvatskoj. Onda su došle ove dvije pandemijske sezone koje su potpuno promijenile optiku na pogled svih nas na turizam. Međutim, već ova 2022. prema podacima, odnosno ministrica ja sada o tome razgovarali, nam ukazuju da gradonačelnik ima pravo. Naime, ove godine ostvareno do sada 10,7 milijuna dolazaka i 56,6 milijuna noćenja. Zahvaljujem ministrici Brnjac, županu Longinu, gradonačelniku Dukiću na organizaciji današnjeg sastanka, predstavnika vlade, obalnih župana i isto tako naravno svih predstavnika turističkog sektora. Ocijenili smo u vrlo otvorenom razgovoru da je dosadašnji tijek ove turističke sezone 2022. izrazito uspješan. Imamo preko 11, odnosno skoro 11 milijuna dolazaka, 56 milijuna noćenja. Prihodi su izrazito dobri, bolji su nego 2019. godine. Prema podacima koje vidimo za prvih nekoliko dana kolovoza, sve upućuje na zaključak da će kolovoz biti još bolji nego rekordne 2019. i malo pomalo se u naš diskurs vratila teza o održivom turizmu, dakle nakon 2019. koja je bila rekordna, dvije krizne, pandemijske godine 2020. i 2021. u vremenu kada je vlada reagirala, isplatila plaće za 800 tisuća ljudi u privatnom sektoru, ogroman dio tih zaposlenika upravo je bio iz turističkih djelatnosti, s njima povezanih djelatnosti. To nam je omogućilo da ove godine u Hrvatskoj imamo jako dobru sezonu, da sve ono što lani ili preklani nije najbolje funkcioniralo, danas funkcionira puno bolje. Dogovorili smo da predstavnici turističkog sektora razgovaraju sa resornim ministrima da vidimo što to možemo popraviti bilo u zakonskom ili podzakonskom okviru, kao i određene zajedničke aktivnosti koje bi kroz javnu raspravu o strategiji hrvatskog turizma do 2030. a to je prije svega cjelogodišnji turizam, turizam koji čuva okoliš, turizam koji je otporan, koji je inovativan, učinili bolje da upravo ova grana gospodarstva pridonese još više rastu BDP-a i da nam omogući u konačnici fiskalni kapacitet kako bismo mogli djelovati u vrijeme jeseni u kontekstu ove prehrambene energetske krize, inflatornih pritisaka, još agilnije intervenirati na pomoć hrvatskim građanima i hrvatskom gospodarstvu. Vrlo koristan sastanak, odlična atmosfera i zaista ocjena svih da je ova sezona izrazito dobra i zahvaljujem svima koji su u tom pogledu dali doprinos i Ministarstvu turizma i Hrvatskoj turističkoj zajednici i zaista svim turističkim djelatnicima, bez obzira da li riječ o hotelijerima, iznajmljivačima i ugostiteljima ili bilo kojem obliku turizma.